Dobro večer svima. Hvala vam lijepo što ste došli na press konferenciju GNK Dinamo uoči prve utakmice osmina finala Europa lige. S nama su gospodin Bjelica i gospodin Petković. I ja bih vas zamolio pitanja za Brunu na početku, da on može ići na trening, spremati se za trening, pa ćemo onda trener. Bruno, izvoli. Još uvijek nismo ušli toliko u detalje o protivniku, ali sigurno da cijela momčad je svjesna protiv kakvog protivnika igramo i već znamo neke recimo to tako osnovne stvari o njima, a imamo još vremena sutra da se pripremimo i video materijalima. Igrao si za Dinamo, igraš i za sebe sutra, rekao izborni Galić, jer ti to je jedna bitnih utakmica, da se pretvori poziv. Pa zasigurno da igre momčadi sigurno neće proći nezamijećeno i u svakoj utakmici neki drugi pojedinac ispliva recimo na površinu. Nastavit ću koji do sad da igram za momčad, da se trudim da svu svoju kvalitetu stavim na dispoziciju momčadi, a izbornik Dalić šta će odlučiti, to je na njemu. Bruno, dva pitanja, jedno kratko. Ti si bio prije točno godinu dana i da ti to doba rekao da će se sve ovo događati sad, šta bi rekao? Pa prije godinu dana sam se grčevito borio za ostanak u seriji A na posudbi u Veroni. I ovakva situacija nije nešto što sam imao u svojim planovima i vjerujem da niko nije sretniji od mene što sam kroz ovih godinu dana napravio jedan veliki pomak prema naprijed. Što se tiče pojedinačnih i momčadskih uspjeha, jer u ovoj momčadi sam na pravom putu da dođem do svojih prvih trofeja i presretan sam što moja karijera ide u ovom smjeru, a na meni je da je zadržim na toj putanji prema gore. Izvoli. Puno se ovih dana govori o 2004. i kada je Dinamo posljednji put igrao protiv Benfike i slavio. Bio je to početak jedne velike generacije. Osjećate li vi igrači da je i pred vama takva početak? Iskreno ne sjećam se utakmice koja je bila 2004. da vam priznam. A što se tiče stvaranja nove generacije, mi sami sebi ne trebamo stvarati nikakve imperative. Mi smo napravili jedan po vama označen povijesni uspjeh, a mi koji smo svjesni od početka naše kvalitete, mi to tako čak i ne gledamo kao neki povijesni uspjeh, jer vjerujemo i svakodnevno vidimo jedan drugog suigrača. Jednostavno, možda čak i nismo svjesni ovoga što postižemo, a ova utakmica nam je još jedna nagrada za sve ono što smo napravili. Bruno, što mislite, koje su slabe točke, a koje prednosti Benfike? Pa, iskreno vam ne znam reći na to točan odgovor. Ja sam fokusiran na naše točke i mislim da ćemo kroz našu igru i kroz našu momčad, kroz naše pojedince mi tražiti naše prednosti. A siguran sam da ćemo imati vremena još kroz sutrašnji dan, što sam prije rekao, da kroz video materijale i pogledamo neke njihove situacije. Bruno, kako se opuštaš u ovako važnom? Ne treba neko pretjerano opuštanje, vjerujem i meni prvom, meni osobno ovakve utakmice su stvarno jedan veliki gušt, jedno veliko zadovoljstvo i doslovno ovo su utakmice koje se iščekuju i sigurno da neko preveliko opuštanje čak nije ni potrebno, vjerujem da sam nešto ni napet. Možda me vidite tako, ne znam. Što se tiče ostalog, jako sam opušten već sam po sebi. Bruno, nalazimo se sad, Dinamo je u jednoj dobroj fazi, nakon dugo vremena. Da li smatrate da možete pobijediti u finalu? U finalu? Da, možete dogurati do finala. Dogura do finala. Pa, gledajte, iskreno, svak kogod da kaže da gleda etapu po etapu laže, jer svi imamo
svi imamo oči na vrhu kad god da se penjemo na planinu. Ali imamo stvarno jedan stručni stožer na čelu s trenerom koji nam stvarno ne daju da poletimo u našim mislima, koji nas drže s nogama čvrsto na tlu i gledamo utakmicu po utakmicu i nalazimo se u fazi gdje nas svi gledaju kao outsidere protiv koga god da igramo i mi smo tu jedna kvalitetna momčad koja sigurno može puno toga, ali o finalu, da razmišljamo o finalu, ne. Još uvijek. Evo, Bruno, samo završna poruka navijačima koji su opet satima čekali za ulaznice koji će sutra vjerojatno igrati fantastičnu atmosferu. Pa s obzirom koliko u zadnje vrijeme imam prijatelja i poznanika, mislim da sam pola stadiona ja riješio ulaznice. Ali šalu na stranu. Stvarno se veselimo što imamo sutra rasprodan stadion, što ćemo imati našu publiku koja će nam, vjerujem, svih 90 minuta biti jedan veliki vjetar u leđa i ova momčad sutra sigurno ne može dati manje od 100%, a ostalo ćemo vidjeti. Então, estou muito contente pelo facto que os bilhetes esgotaram, que o estádio vai estar cheio, que o nosso público vai nos dar um imenso apoio e que vamos fazer tudo para eles estarem contentes conosco. Hvala Bruni. Hvala vam. Dakle, zanimaju me dvije stvari. Prva, kakav ti je Škurius? I druga, gdje ćeš gledati utakmicu sutra, koji je tvoj kut gdje se odlučio? Osjećaj je odličan. Gledajući svoju momčad svakodnevno, mogu samo imati takav osjećaj. Što se tiče gdje ću biti na tribuni, tudi sam bio zadnji put samo s desne strane. UEFA mi je dozvolila, delegat je dozvolio da tu mogu biti. Tako da vidjet ćete me tu na ovim stepenicama, 2 stolice su postavljene ekstra za mene. Imat ću istu, s iste visine ću gledati utakmicu kao vi novinari. Jesi uzbuđen? Pa možete do nas doći. Zadnji put je dobro. Benfica je puno izmjenjivala način igre kao što je igrala u Turskoj i nakon toga. Da li smatrate da će vam to stvoriti određene poteškoće? Da mijenja način igre? Mijenjala način igre ili ne mijenjala, sigurno će nam napraviti poteškoće, jer je Benfica vrhunska momčad. Isto ono što oni rade u Europi, radimo i mi u hrvatskom prvenstvu, tako da dosta mijenjamo, dosta rotiramo. To mogu ekipe koje imaju veliki kadar, to ima i Dinamo i Benfica. Isto kao i ja, trener Benfike koristi sav svoj kadar, daje svima šansu, daje svima povjerenje, ali ne mislim da će nam to biti neka otežavajuća okolnost, jer smo vidjeli te utakmice prethodne europske sa Galatasarayom, isto vidjeli smo ove zadnje utakmice u prvenstvu, zadnje 2, tako da poznajemo sve njihove igrače i bit ćemo dobro pripremljeni za njih. Dinamo se do sad nije podržavao jednom protivniku, igrao je svoju igru protiv svih. Benfica je ipak najjači suparnik. Hoće li ovaj put doći do promjene te taktičke, da se malo odstupi te igre svoje? Neće. Neće. Evo, svi zajedno čekali treba, kada smo dobili Benfica, kada ste dobili Benfiku, rekli ste tada da netko ne može jasno pisati da je Dinamo favorit, da je Benfica favorit, ali jasno da vi vjerujete u svoju momčad da sigurno imate neke šanse. Sada kada ste ih gledali u živu, sigurno napravili još detaljniju analizu. I dalje smatrate da je Benfica favorit i koliko procjenjujete šanse svoju momčad? Mislim da je Benfica veliki favorit. Međutim, mislim da su naše šanse isto jako velike za prolazak. Iz tog razloga što vjerujemo u sebe, vjerujemo u svoje igrače, vjerujemo u naš rad. Vjerujem da sa maksimalnom agresivnošću, disciplinom, koncentracijom i sa talentom koji mi imamo možemo poraziti takvog protivnika kao što je Benfica. Kaže Bruno da se brinete na to da ne polete. Kako ih držite na tlu? Evo, svađajući se sa vašim kolegama, šalim se. No dobro, najvažnije sam ja na tlu, ja sam apsolutno na zemlji i onda igrači to osjete. Nekad se dogodi, naravno, nekome od njih da ga ponese malo atmosfera, što je ljudski, normalno, svi imamo
određene slabosti i ne možemo se uvijek nositi sa uspjehom, s uspjehom se teško nositi, ali mislim da ovi dečki su jako fokusirani na rad, fokusirani su na ono što želimo raditi na terenu, na njihove zadatke, to je jedino ono što ih zanima. On vam je već i rekao, ne opterećujemo ih nešto previše sa protivnikom, želimo da oni odigraju maksimalno korektno ono što radimo cijelu sezonu. Ukoliko to budemo ispunjavali na terenu, onda su nam šanse velike. Tako da, puno razgovaramo, to su mladi dečki, treba im biti pri ruci u takvim trenucima, ne samo u lošim trenucima, nego i u dobrim trenucima. Mislim da za to imamo jako dobar stručni stožer koji im pomaže i stvarno ne vidim ni kod jednog od igrača da je na bilo koji način poletio ili ne znam da jednostavno nije onakav kakav je bio na početku sezone. Vidjeli smo ove sezone u Europi i utakmice u kojima ste maksimalno iskontrolirali protivnika, pa čak i do te mjere da vam ne stvore neku ozbiljnu šansu. S druge strane imali ste žutih minuta, primjerice protiv Young Boysa, primjerice u Plzenju. Kakvu ti utakmicu konkretno očekuješ i koji će biti glavni zahtjev pred tvojim igračima? Žutih minuta imaju svi klubovi na svijetu, tako da nismo mi nikakva kako se kaže na hrvatski, sad bih rekao ja to iznimka, tako je, nismo mi nikakva iznimka. Može se, ekscepcion, da. Znači, svima se to događa. Vjerujemo da ćemo uspjeti kao što smo u ovih, rekao bih, imali smo žutu minutu i u Berševi, ono prvo poluvrijeme, tako, ali to su. Protivnik isto igra, protivnik na ovom nivou je kvalitetno, možete iznenaditi, može biti bolje od tebe u određenom trenutku, ti padneš zbog nekog gola, to je sve normalno u nogometu. Mi vjerujemo da ćemo zadržati nivo koncentracije svih 90 minuta kao što smo igrali protiv Viktorije Plzen u drugom meču. Mislim da je to bio jedan onako perfektna utakmica naše momčadi u svakom pogledu, tako da vjerujem da ćemo to uspjeti protiv ovako jakog i renomiranog protivnika. Antonio. Rekao sam kod Grijeba da će zvati Niku Kovača, znam da ne možeš što ti rekao, ali što je neki njegov savjet, formula za ovu Benfiku? Prije svega bih mu se htio zahvaliti na pomoći i zaželjeti sve najbolje sljedeći tjedan kad bude igrao uzvratnu utakmicu Lige prvaka. Naravno da vam neću reći ono o čemu smo pričali, nikom je pomogao sa nekim informacijama. Iako je to bila neka druga Benfika, drugi trener, drugi sistem, možda čak i nisu svi ovi igrači bili u fokusu koji su sada, tako da ima sad i nekih ozlijeđenih igrača koji su onda igrali, tako da neke su mi informacije jako, jako dobro došle, a kažem, ne mogu ulaziti u detalje o tome. Malo se priča o Benfiki, što bi naglasio kao možda njihov former? Dobra forma, dobar trener, institucija, nemoguća individualna kvaliteta, vrhunski uigrana momčad u svim fazama nogometne igre, ali vjerujem da mi možemo biti bolji. Doviđenja.